Ti korijene mi znaš, slaviš hod crnog kosača što na mermernom grobu ushićeno igra. U svilenom dolu mrka zemlja pritiska grudi. Kroz srebrne perle šapatom cviliš. Zar razvlačiš žućkaste usne? Taj blijedi odjek boli, ti što kradeš luči i bespuće sjene. Tanke niti dozivaš u noći snene, a ni sama ne znaš da li poznaješ sudbu svoga plijena. Ti koja se umivaš u mjesečevoj vodi, u plavoj pećini nedosanjanih snova, dok ranjeni titan tartarom hodi.